U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Dahni u mene, duše sveti, da moje misli budu svete. Pokreni me, duše sveti, da moj rad bude svet. Privuci moje srce, duše sveti, da ljubim samo ono što je sveto. Ojačaj me, duše sveti, da branim sve što je sveto. Čuvaj me, duše sveti, da i ja sam uvijek budem svet. Rani strelicom svoje ljubavi moj nutrinu, užeži i pronikni spasonosnim plamenom duh moj. Zapali me čistim ognjem svoje svete ljubavi, da te ljubim iznad svega, u svemu i izvan svega. O presveti duše, budi moj utješitelj, moje svjetlo i moja snaga u svakom danu moga života. Amen. Kasno sam te uzljubio, ljepoto tako stara i tako nova, kasno sam te uzljubio. Ti si bio unutra, a ja vani, i ondje sam te tražio. Ti si bio sa mnom, a ja nisam bio s tobom. Zvao si me i vikao i probio si moju gluhoću. Zabljesnuo si, sjevno si i rastjerao moju sljepoću. Okusio sam te i sada gladujem i žeđam za tobom. Dotaknuo si me i ja izgaram za tvojim mirom. Amen. Gospodine Isuse, daj da upoznam sebe i da upoznam tebe. Ne želim ništa drugo doli tebe. Daj da mrzim svoje grijehe, a ljubim tebe. Daj da sve činim radi tebe. Daj da ponizim sebe, a uzvisim tebe. Neka ne mislim ni na što drugo osim na tebe. Daj da umrem sebi i živim u tebi. Što god se dogodilo, daj da to primim od tebe. Daj da progonim sebe, a slijedim tebe i uvijek žudim ići za tobom. Daj da bježim od sebe i sklonim se k tebi, kako bih zaslužio da me ti braniš. Daj da se bojim za sebe, a bojim se tebe, i da budem među onima koje si ti izabrao. Daj da ne vjerujem sebi, nego da se uzdam u tebe. Daj da budem poslušan radi tebe. Daj da se ni za što ne vežem osim za tebe i budem siromašan radi tebe. Pogledaj me da te uzljubim. Pozovi me da te vidim i da uživam u tebi za vijeke vjekova. Amen. Sveti Augustine, veliki i ponizni učitelju crkve, obraćam ti se danas s punim povjerenjem u tvoj moćni zagovor pred Božjim prijestoljem. Ti dobro poznaješ što znači lutati dalekim stazama grijeha i nemira i kako je čudesna milost Božja koja te kroz suze tvoje majke Monike privela k svjetlu istine. Molim te, pogledaj na moje borbe, na moje slabosti i na nemire moga srca. Izmoli mi kod Gospodina dar istinskog obraćenja i duboke ljubavi prema Bogu. Posebno ti danas preporučujem svoju obitelj, sve one koji lutaju daleko od vjere i one koji su izgubili nadu.
kao što si ti donio radost svojoj majci nakon godina njezina plakanja, izmoli i nama milost da vidimo obraćenje i mir u našim domovima. Vodi nas putem poniznosti, vjere i ljubavi, da s tobom jednom možemo pjevati hvalu Gospodinu u vječnosti. Amen. Litanije svetom Augustinu. Gospodine, smiluj se. Kriste, smiluj se. Gospodine, smiluj se. Kriste, čuj nas. Kriste, usliši nas. Oče nebeski, Bože, smiluj nam se. Sine, otkupitelju svijeta, Bože, smiluj nam se. Duše sveti, Bože, smiluj nam se. Sveto trojstvo, jedan Bože, smiluj nam se. Sveta Marijo, moli za nas. Sveta Majko Božja, moli za nas. Sveta Djevo Djevica, moli za nas. Sveti Oče Augustine, moli za nas. Sveti Augustine, primjeru raskajane duše, moli za nas. Sveti Augustine, sine suza svoje majke Monike, moli za nas. Sveti Augustine, svjetlo učitelja, moli za nas. Sveti Augustine, istrebitelju hereze, moli za nas. Sveti Augustine, čuveni protivniče neprijatelja Svete Crkve, moli za nas. Sveti Augustine, stupe prave vjere, moli za nas. Sveti Augustine, lađo božanske mudrosti, moli za nas. Sveti Augustine, pravi primjeru apostolskoga života, moli za nas. Sveti Augustine, čije je srce zapaljeno ljubavlju Božjom, moli za nas. Sveti Augustine, ponizni i milosrdni Oče, moli za nas. Sveti Augustine, revni propovjedniče Božje riječi, moli za nas. Sveti Augustine, prosvjetljeni proučavatelju Svetoga pisma, moli za nas. Sveti Augustine, ukrase biskupa, moli za nas. Sveti Augustine, svjetlo istinske vjere, moli za nas. Sveti Augustine, plemeniti branitelju Svete Crkve, moli za nas. Sveti Augustine, navjestitelju slave Božje, moli za nas. Sveti Augustine, sveto drvo kuće Božje, moli za nas. Sveti Augustine, neumorni štovatelju presvetoga trojstva, moli za nas. Sveti Augustine, neiscrpivi izvore kršćanske riječi, moli za nas. Sveti Augustine, sjaju svetosti, moli za nas. Sveti Augustine, uzore svih kreposti, moli za nas. Sveti Augustine, utjeho žalosnih, moli za nas. Sveti Augustine, tješitelju zapuštenih, moli za nas. Sveti Augustine, prijatelju i pomoćniče siromašnih, moli za nas. Sveti Augustine, naš Oče, moli za nas. Jaganjče Božji, koji oduzimaš grijehe svijeta, oprosti nam, Gospodine. Jaganjče Božji, koji oduzimaš grijehe svijeta, usliši nas, Gospodine. Jaganjče Božji, koji oduzimaš grijehe svijeta, smiluj nam se, Gospodine.
Kriste, čuj nas, Kriste, usliši nas. Pomolimo se. O Bože, koji si svetom Augustinu objavio tajne svoje mudrosti i zapalio u njegovu srcu plamen božanske ljubavi, podari nam da u miru prođemo sve oluje ovoga života i sigurno stignemo u Tvoje kraljevstvo koje si nam obećao. Po Kristu, Gospodinu našemu. Amen. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen.